Lijep pozdrav svima u podcastu Imam ideju, portala Bjesak Info, nastavljamo dalje. Danas ponovno, nakon određenog vremena, govorimo o vinu, ali nećemo piti na poslu, danas smo onako poslovni. Moj gost danas je mladi gospodin Josip Martinović, enolog, diplomirani inženjer, čovjek koji je završio ovdje u Mostaru agronomski fakultet, Specijalizirao se, bio na specijalizaciji koliko se sjećam, iz Sivija, i u Italiji, i u Francuskoj, i u Austriji. Radi za nekoliko uglednih vinarija u Hercegovini. Radio je i u Austriji. Jospe, dobar dan, dobrodošli i hvala za dolazak. Dobar dan, hvala na pozivu i evo, čast mi je da sam gost vaše emisije. Drago mi je a, da smo se uspjeli ovako brzo i jednostavno dogovoriti. Nadam se da će ovaj razgovor biti u ugodan. Ja sam već uvjeren da hoće. Osjećaj se kao kod kuće, jer domaći je teren. Pričamo o vinu, o struci koja je ovaj, s kojom si na ti. Uh, što još treba kazati, što sam ja preskočio iz ovoga CV-a o Josipu? Pa evo, ne, to je ništa posebno. Ovaj, završio sam gimnaziju u širokom brijegu, našu poznatu klasičnu gimnaziju. Nakon toga sam ovdje studirao u Mostaru, imao sam sreću da sam imao jako dobre profesore koji su bili iz Zagreba većinom. Tu su naši bili asistenti koji su kasnije preuzeli katedre, tako da sam imao baš jako dobre osnove. Nakon toga, već na trećoj godini, na preporuku jednog uglednog profesora iz Zagreba, gospodina Bernarda Kozine, započeo sam u jednoj privatnoj vinariji, sada i dan danas jednoj od najuspješnijih podrumi Andrija gdje sam imao opet sreću da sam upoznao jednu od najuglednijih enoloških stručnjaka, gospođu Vesnu Bučan, koja je u bivšoj Jugoslaviji slovila kao jedan od najboljih tehnologa. Tako da sam tu imao nevjerovatnu stvar da gospođa nakon 60 godina, koja nevjerovatna priča tri strana jezika, stalno u kontaktu sa njemačkom tehnologijom, da mi je znanje toliko nesebično prenosila da je to nešto nevjerovatno imao sam priliku, znači, iskusiti 60, 60 godišnje uh, iskustvo inače u životu i od uh, 35 do 40 godina iskustva u vinarstvu. Uh, nakon toga imao sam isto opet sreće da sam uh, obišao dosta uh, vinarskih regija od Italije, Francuske, Japana. I nakon 10 godina iskustva uh, dobio sam posao u Austriji. Vodio sam jednu od najoglednijih inače vinarija u Austriji koja svake godine je progla... gotovo bude proglašena ili najbolja u top tri vinarije. I nakon uh, spomenuti. Uh, Vanku Gehar Marković. Gdje se oni nalaze? On se nalaze u Karnuntumu, to je jedno prekrasno mjesto između Beča i Bratislave, blizu zilda. Neus E, Nevjerojatno mjesto za živit. E, moja obitelj je bila cijela gora, bili smo dvije godine. Jako su nas lijepo primili. Bio sam prvi Auslenda koji uopće radio u Vinariji. I s početka je malko bilo problema Hochdeutsch i njihov ovaj lokalni jezik koji nazivaju njemački. Međutim, taj jezik dosta složeniji bio od njemačkog, Međutim, nakon 2 tri mjeseca kad ste non stop u kontaktu s tim ljudima i jezik više nije problem. Vratit uh, ćemo se malo na same početke. Odakle je taj izbor? Kaže li čovjek kad je mlad sam sebi, ja želim jednog dana biti enolog ili je to došlo onako osluškivanje na neki spontani način da se prepozna, e to moglo biti za mene? Pa kod mene je bio slučaj da, da smo me zanimale prirodne znanosti. Uvijek uh, imao sam afiniteta prema geofizici. Uh, Meteorologija je bila, ajmo reći, jedna želja. Međutim, uh, tada sam imao doticaje kad sam bio u Italiji na jednom putovanju sa vinima i dosta me zaintrigiralo, pogotovo ta vina autohtona koja se nalaze kod nas, da li ta vina uopće mogu biti konkurentna. I nakon što sam počeo, ajmo reći, kušati vina i malko i čitati tome, zaljubio sam se u vinarstvo i upisao sam fakultet isključivo rad toga. Imao sam, eto, dva, tri puta sve već spomenuo stvarno jako puno sreće evo, i da je tu bio Bernard Kozina i da smo imali stvarno super ekipu iz Zagreba koja nam je dala odlične temelje. Ovdje naši lokalni profesori mm -hmm. uh, i nakon toga Vesna Bućan uh, i inače Podrume Andrija koja je stvarno jedna respektibilna firma i nakon toga evo krenulo je sve u Austriji sam još dodatno iskusio znanja, jer vlasnik je, pored toga što je bio ekonomist, završio je prehrambeni fakultet u Francuskoj, poznao je jako dobro francusku tehnologiju. Imao sam još jednog kolegu koji je došao malo prije nego što ću ja ići, možda pola godine, Edgar Blutla. On je jedan jako poznati enolog iz Njemačke, također je poznavao izvrsno njemačku tehnologiju, tako da nekako spoj tih tehnologija i uz berbe koje se u nanizale ove godine se imao 18 u berbu, tako da sam i punoljetan u tom smislu enološkom. Iskusi se dosta toga i čovjek nekako dok je dok je živ uči, ali opet što više godina ima tako se iskustvo više sprema i neke stvari koje su kompliciranije postaju i umjetno rečeno jednostavnije ali lakše je svakako kad imate dosta berba iza noga. Vjerujem. Da malo usporedimo, vratit ćemo se naravno ovaj berbama, vratit ćemo se našoj lozi, našem podneblju, ali da malo usporedimo ovako kad smo već se dotaknuli Austrije i evo, ovih naših iskustava, ovaj, kakve su to sličnosti, kakve razlike u pristupu? Pa ima sličnosti. Hercegovina zadnjih pogotovo 5 do 7 godina strašno napreduje tehnološki. A, vina su sve bolja i bolja, dokazi su evo i nagrade koje se svake godine a, dobivaju od dekantera, a, ostalih a, natjecanja. A, iskustvo je bilo, meni najprije ne, neobično, dok sam u Dizeldorfu bio na sajmu vina na Pro Vajnu, Kušavić je austrijska vina, ugodno sam se iznenadio i oduševio, nisam mogao vjerovati. Nekako, Austrija je uvijek bila sinonim kao i mnogima skijanje, planine, Alpe. Nisam očekivao da u Austriji ima gotovo 13 puta više vinograda nego u Hercegovini. Ta kultura me i tako se i dobio posao jer sam u Düsseldorfu čuo da će ovaj poznati tehnolog tražiti enologa, poslao sam cv i ovdje u dogovoru sa gospodinom Mirom. Dogovorili smo se da će nekoliko godina otići. Međutim, ja, dok sam bio u Austriji, ja sam svako tri tjedna dolazio u Hercegovinu. Radio sam i dalje ovdje za dvije vinarije, još jednom Mostaru, ovdje emporija. I nekako sam to sve približavao gledao šta mogu prenijeti od znanja, u Aus, iz Austrije ovdje u Hercegovinu. Austrijanci, ako usporedimo sad sa Hercegovcima, dosta više ulažu u vinogradarstvo Međutim i Hercegovci nakon evo, zadnje dvije, tri godine kada sve više nedostaje a, radnika a, ulaže se u mehanizaciju. Jer vinogradi moraju se održavati redovno, mora se ulagati u vinograde i mi imamo jednu stvarno prekrasnu riječ u hrvatskom riječniku zove se vinograd. Jer vino se stvarno gradi u vinogradu. Jer vi ne možete od o, loše godine od lošeg grožđa proizvesti odlično vino. Međutim, od dobrog a, izvrsnog grožđa možete proizvesti loše vino. Tako da tu i tehnolog u podrumu, ali i vinogradar u vinogradu. Ja radim i vinograd, radim i tehnologiju. Radim manje vinarije, gdje je to još moguće, međutim, kod većih sklopova tu su obično podijeljeno. Međutim, sam tehnolog mora poznavati vinogradarstvo, mora poznavati teroar, jer vi, vi, uh, upravo i na osnovu tog teroara kreirate vino. Ja ovdje imam uh, jako lijepe tri vinarije koje se nalaze na geografskim različitim mjestima. Tako imam ovdje jednu mostaru na 75 metara nadmorske visine, druga vinarija je Brotnju na otprilike 250 do 300 i treća sada vinarija je vrlo mlada vinarija, na 900 do 965 metara nadmorske visine i to je duplo veća nadmorska visina što je ovdje bila, ajmo reći, najveća nadmorska visina, to su trtle i sretnice. Tako da, to je jako zanimljivo, e, dosta puta sam spomenuo, nevjerojatna je stvar da ja jednu sortu kao što je Chardonnay mogu odraditi u Mostaru od prilike 15. do 20. dvadeset 25. i 8. ta ista sorta sa istom podlogom, isti klon sorte dozrijeva dva mjeseca kasnije, a udaljeno od prilike sat pol vremena sa automobilom. To je nevjerovatno. To nigdje više u svijetu ne postoji. O kojem području govorimo sad? Govorimo o Mostar Tomislavgrad. Mostar Tomislavgrad. Sredina je Brotnjo. Da. A, vino grad. vino se gradi tako da ona u Weinbau ima neke logike kod razumijevanja u Austriji. Ovaj, dobro, ali prije nego li malo još ovaj, analiziramo ove naše i sorte i podneblje i vinogore i tako dalje, uh, predstavit ćemo Enologija DOO i Delikom. Da. To su dva projekta koje ste pokrenuli, o čemu se tu radi? Enologija je projekt, moja vlastita firma koja radi konzultantske usluge, u području vinogradarstva i vinarstva. Vodim tri vinarije, imam vlastiti laboratori, radim uvoz nekih enoloških stvari. Razvijan jedan sustav koji je jako zanimljiv, zove se Vine Sense u suradnji sa jednom firmom iz Srbije gdje radi sedam elektroinženjera. I razvijamo jedan projekt već četiri godine koji nam omogućuje da vidimo ono vinogradu što inače ne bi vidjeli i na osnovu tog senzora mi pratimo zdravstveno stanje grožđa, radimo uh, i projekt uh, aplikacija kada će trebati aplikacija raditi. I evo mogu reći na osnovu upravo toga vanj Sensa, sada ova godina koja je iza nas, uh, govorili su da je jedna od najtežih godina i stvarno je bila, gdje smo imali ukupno gledajući Bosni i Hercegovine prilike 70-75% Šteta na ova tri vinograda što sam vodio, imao sam 20 do 35% veći prinos, sa izvrsnim šećerima, jer a, taj senzor omogućavao mi je, to je sklop više senzora koji se postavljaju u vinogradu i na osnovu tih informacija koje dobivate, vi određujete kojim sredstvom ćete ići, kada ćete ići, tako da ste mogli procijeniti točno kada će biti udari a, bolesti u vinogradu, kada ćete trebati odraditi aplikacije. I evo, imali smo stvarno vatreno krštenje ove godine i jako se dobro senzor pokazao. Imamo instalaciju još jednu u Americi, imamo tri instalacije u Srbiji, ovdje u Bosni i Hercegovini dvije instalacije, u Makedoniji jednu i evo polagano širimo to. Da, a ovaj Delikom, da i njega malo predstavimo. Delikom je nastao kao jedna ideja u koroni. Tada smo, ajmo reći, svi imali neke ideje, jer čovjek razmišlja kad ima dosta slobodnog vremena. Tada je bio na jedan period, ja sjećam da sam odšao na selo, kupio sam motorku, ovaj, padalo mi je svašta na pamet, međutim s ovim jednim kolegom, družili smo se dosta kako je tada nije bilo ni restorana i doma smo se družili. I došli smo na jednu ideju, ja sam imao neko iskustvo iz Austrije kako je Wine Co. jedna od najpoznatijih platforma. Govorili smo zašto ne bi otvorili neku internet platformu preko koje je moguće naručiti ovako super stvari od vina, stejkova, masnovog ulja, inače stvari koje nisu dostupne u trgovini, ali opet da, da, da potrošači imaju jednu sigurnost, da to dolazi izravno iz vinarija, da mi ne radimo preko posrednika, jer sa ja iz te struke i mislim, imam stvarno odlične kontakte, to su prekrasni ljudi koji su nas stvarno otvorili širom vrata i evo već tri, pol godine, taj projekt je zaživio i sad smo vodeća internet platforma što se tiče, tiče prodaje žestokih pića i evo tih delikatesa. nadam se da ćemo još imamo neke još planove u budućnosti i evo vidjet ćemo vrijeme će pokazati sigurno kako se to prihvaća kod nas ide li to brže sporije pa sporo ide ispočetka je jako sporo išlo i što se tiče financijskih ulaganja ona su jako visoka pogotovo u marketingu Ponosan sam na to da smo dosta marketinški prezentirali hercegovačke vinare, preko 90% marketinga je išlo na Hercegovinu. I evo, nadam se da smo i mi doprinijeli jer evo, kako surađujem sa vinarima vidim stvarno zadnje 3-4 godine to je baš eksplozija što se tiče prodaje vina, pogotovo žilavke. I mi sad imamo jedan problem ogroman. Mi imamo deficit žilavke i Ukoliko se već sam to nekoliko puta spomenuo, ukoliko se ne posadi jako brzo tisuću hektara žilavke, marketing će prestići uh, proizvodnju i to nije dobro. Onda ovo št sve što smo radili proteklih možda 10 godina neće biti uh, ok. Posjeti me na ono kad su u jednoj zemlji gradili autocestu pa sagradio jedan kilometar i stavili itd. Ako dakle ne budemo imali dovoljno vina, nemamo što ponuditi. Ma nema, vječer. evo, ja ću vam približiti i vama i gledateljima, znači Bosna i Hercegovina cijela, taj reći tu je 90% proizvodnje, 95% proizvodnje u Hercegovini, ima 3300 hektara. Ja dok sam studirao, evo, prije tih 18 godina, mi smo imali negdje oko 4100, 200, neka su ugovorili do 4500, iako je davno neka bilo 6000 hektara, i bio je kako plan, govorili su za 10 do 15 godina imat ćemo 10.000 hektara, to je plan bio. Međutim, sa ti 4.100 dio mi smo spali na 3.300. To vam je ako sporedite veličinom uh, jedna ozbiljna vinarija u Italiji. Mi svi zajedno proizvedemo kao jedna ozbiljna vinarija u Italiji. Međutim, na ti 3.300 hektara imamo nevjerovatnu stvar da mi imamo dvije sigurno autohtone sorte, žilavku i blatnu i treću koja se još nije definirala trnjak pošto su granice, ajmo reći, umjetna tvorevina, a Dalmatinska Zagora i Hercegovina su bila pronalazište prva je trnjika, to se do kraja još nije ni odradilo pomoću genetike. Ali evo, nevjerovatna je to stvar. Toliko autohtonih sorta, vi imate vinogradarske regije koje imaju po 300-400 hektara, da nemaju ni jednu autoktonu sortu. I evo i mislim da je koncept upravo zadržati tu autohtonost jer u svijetu su sada sve više tražena vina, autohtona, neponovljiva, koja odišu teroarom. I mi u Hercegovini imamo priliku na malom, mi nemamo znači, uopće ni količine da se mi natječemo sad sa nekim velikim zemljama, tako da bi trebalo Zadržati tu autohtonost, sve više paziti na nju. Međutim, ukoliko se a, ne počnu saditi vinogradi, bojim se da ćemo imati jako ozbiljne probleme. Nećemo biti veliki igrač. Nećemo biti igrač, da. E, malo da podsjetimo ovaj, naše gledatelje i slušatelje na autohtone sorte. Kad je to sve počelo? Kako je to kod nas? Baš nas zapale žilavka i blatina. Što su one zapravo? Pa evo, već sam spomenuo te granice stvarno umjetna, ja volim reći, jer se one mijenjaju. Međutim, ovaj prostor je bio poznat po autohtonim sortama, za Hercegovce se ranije govorilo da su izvrsni vinogradari, jako loši a, vinari, to je se sada promijenilo. Međutim, žilavka je bila prva priznata sorta u bivšoj Jugoslaviji, kao vrhunska, nakon nje je došao pošip od bijelih sorti, od crvenih sorti je plavac mali, blatna je dosta kasnije, jer blatna je jako zahtjevno vino. Ne zna se li zahtjevnija u vinogradu ili u podromu. Ima funkcionalno razvijen samo a, ženski cvijet, autosterilna je, tako da morate imati prateće sorte vinogradu za oprašivanje, tako da ima godina kada jako podbaci s urodom. Onda s druge strane u podrumu ima dosta visoku jabučnu kiselinu, tako da malo laktika je neizbježan proces što se tiče blatne. Al sve u svemu, ako to uspijete odraditi kako treba, imate izvrsnu kvalitetu vina. A ona je zbog tih nedostataka i dobila razne pogredne nazve. Probali su Dubrovnik i Rat, nazvali se je Praznobačva, a počeli su Dalmatinsko Dalmatinskoj Zagori, onda su je pogredno nazvali Zlorod, kako se i ne oplodi jako dobro. Ali va govorim da je to možda i prednost. Možda je i prednost što Blatina ne može na drugim područjima, za razliku od francuskih internacionalnih sorta Viša, do Ne, Merloje, Cabernet Sirahe, Susrećete, svim vinorodnim vino zemljama na više kontinenata. I evo, mi imamo odličnu prednost, imamo vrlo zanimljiv mikrolokalitet, ali treba raditi još. Na koji način znanost i iskustvo praksa mogu pomoći blatini da postane stabilnijom, rodnijom? Mogu pomoći, znači, genetska, genetske predispozicije. Postoje klonovi koji bolje rode, postoje klonovi koji se bolje oprašuju. Tako da to treba pratiti. Na osnovu praćenja radi se izolacija roditelja, na osnovu izolacije roditelja stvaraju se potomci koji će a, biti respektabilniji i bolji u svakom prinosu, vi što radite i sa ostalim a, kulturama, tako je moguće sa vinovom lozom. Znači treba se pozabaviti sa našim autohtonim sortama, evo ja sam imao priliku prije tri godine u Rauru u Italiji kušati četiri klona žilavke, oni su imali šest izoliranih klonova. Četiri su uh, zadržali, dva su odbacili, ali to je jedan samo put, jedan početak koji bi mi trebali nastaviti. Međutim, to su jako visoka financijska ulaganja, mi ovdje još nemamo uvjete za to, ali evo nadam se da, da ćemo uz pomoć neku u Hercegovini dobiti neki institut koji će moći odraditi na autoktovnosti. Mi imamo ovdje super i prehrambeno tehnološki fakultet i ovdje uh, ima stvarno prostora za te stvari. Uh, što su prednosti, recimo, evo, da kažemo žilavke, ona je onako malo kompletnija od platine. Ovaj, kad su u pitanju i proizvodnja vina i možda neki drugi proizvoda, eventualno pjenušaca, ne znam što se sve u novije vrijeme ovdje radi. Pa žilavka je jedna zanimljiva sorta, nije toliko ekspresivna na mirisima kao što su sauvignon i chardonnay. Međutim, ima jednu nevjerovatnu moć starenja, sazrijevanja u bocama, školovanja, što nije karakteristično za bijela vina. Vi nemate puno bijelih sorti koje uopće trpe sazrijevanje, to je otprilike 3 do 5 godina. Međutim, žilavka, evo ja imam jednu arhivsku žilavku, obično kažem arhivska crvena vina, ali ona uz svoje visoke ekstrakte, uz mineralnost, uz tu noću, jako dobro podnosi starenje i ne bih rekao da ga jako dobro podnosi, nego Zanimljivo je stoko toliko dobrih godišta da ona raste preko 10-15 godina. To je nevjerojatna stvar. Kad su pitanju ta vina koja se dugo drže, predikatna je li tako? Predikatna na osnovu tih, ajmo reći, nabildanih stvari, visoke koncentracije šećera, alkohola, niskog pH, ona mogu i ona su preduvjetovana, međutim i ostale sorte uz uz izvrsno godište uz uh, prilagođenu tehnologiju mogu ostvariti godine. ali u novije vrijeme ovaj, često čujemo i kod nas ovdje u hercegovini odnosi se na, na crvena vina pretešto ovaj, barik pa ne znam neki drugi izrazi znači to su ona vina koja mogu malo dulje trajati je li to osnova žilavka ili neka druga sorta da bi se takva vina proizvodila? Osnova imati izvrsan proizvod. Prva osnova je ekspozicija vinograda. Ta ekspozicija mora biti jako dobra, osunčana. Evo nešto u novije vrijeme za bijele sorte i gotovo sjeverna, sjeverozapadna ekspozicija. Međutim, uz dobru sirovinu jedino možete odraditi vina koja će moći jako dugo sazrijevati tako, Primjerice mi ovdje u Hercegovini davna 2003. godina, onda 2011. 12. godina. To su bile godine sa vrlo uh, smanjenim prinosima i iznimno visoke kvalitete. I takva vina uz uh, prilagođenu tehnologiju kod crvenih ostvarilo se preko 20-25 godina starosti. Kod bijelih vina uh, zavisno od tehnologiji čak i do 15 godina starosti. Bilo je tu stvarno i dok sam mlad bio i sada, dosta pitanja da li su vina bolja, starija, da li su mlađa, neki izgovor da su to Francuzi i Italijani izmislili nakon prvog i drugog svjetskog rata kada su bili puni podrumi vina. Kad nisu znali šta će od vina, onda su rekli što starije to bolje. Ja bih rekao drugačije, znači postoje fresh vina, postoje vina koja su konzumna u jednoj godini. To su mahom bijela vina sa niskim tijelom, lepršava vina, svježa. I mogu reći da je danas možda najveća i potrošnja takvih vina. Postoje vina koja su prilagođena za odlažavanje. To su selekcije neke koje su rade prvo u vinogradu, kasnije u podrumu, tehnološkim smislom, kasnije i crvena vina. I kod svega toga odgovarajućeg uz prilagođenu tehnologiju morate imati izvrsne i čepove. Čepovi moderni, jel se tu što promijenilo? Ranije se pravili od kore, onih hrastova iz Portugala, čini mi se. To je ta tradicija. Da. Je li se tu šta mijenja? Pa je, dosta je se promijenilo što se tiče samog tehnološkog pristupa. Prošle godine sam imao priliku da posjetim jednu od najvećih proizvođača plutanih čepova u Portugalu. Čak smo bili i gosti vlasniku. Radi se o gospodinu Masilvi. Pokazao nam je tehnologiju i dosta je se tu stvari promijenilo, preciziralo, danas se prati sve, Plutani Čep imao je pozitivne, negativne stvari, svi znamo da je Plutani Čep ispunjen mikrošupljinama, tako da je mikrooksidacija i dalje prisutna, tako vina i dalje sazrijeva iz mikrodoze samog kisika. Međutim, imao je jedan jako izražen problem koji se zvao TCA trikloranisol, da u 1 do 2 posto vina možete naći pjesni čep. A, oni su sada u zadnje tri godine odradili su jednu suvremenu tehnologiju, instalirali su jedan uređaj koji prati a, detektira više od ljudskog nosa 10.000 puta mirise tako da oni rade tehnologiju one by one i odrađuju čepove koji su ajmo reći, imaju i prednost da su i mikrooksidatori isto vrijeme, a i dalje su sigurno trikloransola. Postoje sada i anglomerati, jedna tvrtka Diam koja se iz Francuske, koja je prva, ajmo reći, počela raditi te tehnološke čepove koji su oslobođeni od trikloranisola. Jer nekad je nezgodno ako imate kući dvije butelje vina, dođu vam goste, a vi imate jednu već bocu da je a, neupotredljiva. Uh mi ljubitelji vina ne znamo tehnologiju, ali ponekad nam ovako neka pitanja dođu. Ovo malo prije je zanimljivo kad rekoste ste nešto je između, dakle, ne baš ono da su skroz stara, ali ne baš ni ono da su skroz mlada i da su možda u toj nekoj međufazi ovaj, najbolja. Recimo, ne znam, čini mi se da je 95. bila dobra berba za to ili tako neka. Ovaj. I sad imate butelju iz 95. je li to više pitko? Je, naravno, ako se radi u dobrim uvjetima čuvanja, ako je relativna vlaga oko 70%, ako su temperature između 15 i 17 stupnjeva, ta vina i šatoa mogu doživjeti nevjerojatnu starost. Imate vina preko 50 godina da su stara, da su i dalje i uzlazno putanje. Dakle, naučili smo nešto novo, odnosno ja jesam, a nadam se još neki ljudi da nije ovaj bilo pitanje uzalud. Uh, općenito, Hercegovina, nekad i sada, uh, koje su promjene? Relativno je kratko vrijeme u odnosu na onaj tradicionalni ovaj način proizvodnje vina kad je svako kućanstvo imalo svoju baču ili svoje bačve i sada kad su ljudi i brendirali se i usvojili nove tehnologije i nove vrste suđa i tako dalje, koliki smo napredak napravili? Pa jako je velik napredak, ja i nemam toliko ajmo reći iskustva, ima 18 godina iskustva, relativno je visoko da se može neki zaključak donijet. I iz godine u godinu sve više se napreduje i evo dokaz su te nagrade koje se osvajaju. I vidim tu dosta mlađih uh, vinara koji nasljeđuju svoje očeve ili djedove, tako da su prihvatili. Ima dosta i vinograda u Hercegovini da su zapušteni i to me boli prilikom prolazka kroz Brotnjo koji je meni sinonim vinogradarstva imate vidite one mikrolokacije koje su bile baš specifične i koje su bile baš nama potrebne svake godine je sve više zapuštenih imate te male vinograde vinogradarčiće gdje je imala svaka gotovo kuća u Brotnju svoje vlastito vino mlađe generacije ne nasljeđuju to Misli, oni su naslijedili to ali ih ne zanima kasnije je krenula sa smiljem priča pa su počeli krčiti čak i vinograde ali evo, nadam se sada da će biti ta prekratnica, da i uz neke, ajmo reći, emisije poput ove, da će ljudi otvoriti oči. Volio bi da, da zaživi opet proizvodnja, pogotovo manjih proizvođača Bilo bi nam drago svima, naravno. A što mogu učiniti oni koji su vlast? da se izrazim ovaj, jednostavno. Što mogu učiniti i za naše autohtone sorte, i za vinare, i za vrijedne ljude koji pokušavaju opstati na tržištu? Pa evo, on mogu učiniti možda najviše, evo, a ja bih tu stvarno skrenuo pozornost, jer vi u smislu, evo, sa financijskom, ako pomognete jednom vinaru da podigne vinograd, on tog vinograda mora proizvesti vino. On kad proizvede vino mora platiti akcizu. Kad plati akcizu, kad proda robu, on mora platiti PDV. Kad plati PDV, kad na kraju sve zaradi, on plati porez na dobit. Vi imate, znači, jednog vinogradara, ako uložite u njega, Država će to sve dobiti financijski natrag u roku 6 do 7 godina. Tako da država bi strateški imala interesa i morala bi biti uh, interesna da uradi uh, strateški ulagaj, međutim tu treba pažljiv biti. Ja bih uh, predlagao autohtone sorte, prije svega pratiti trendove sada bijelih sorti, tu je žilavka, ali uh, i dalje uh, tu poticati i blatinu i trnjak, jer nikad ne znamo kad će se preokrenuti. Ja kad sam počeo rad prije 18 godina, 65 do 70% je bila prodaja crvenih vina i mi smo imali čak dosta pritisak u prodaji da smo morali ranije puštati crvena vina. I evo zadnjih 5 godina Hercegovina ima iznimnu kvalitetu crvenih vina upravo iz razloga što su ta vina sve odležalija. Jer sve više u podrumu se nalazi crvenih vina jer je prodaja pala. Tako da je to predno sada jedna. Moguće da će se taj trend okrenuti. Tako i kod projektiranja e, samih tih e, sadnji, dobro je znati da se trendovi mijenjaju, da ne ide se samo sa bijelim, ali bi dalje stavio naglasak na žilavku. Kad govorimo o trendovima, jedno vrijeme čini mi se trend je bio ovdje također i kupovina vina iz drugih bližih država, primjerice Makedonije. Možda Makedonije je ponajviše, ne znam, za Crnu Goru. Kako se onda to vino tretira koje je proizvedeno kasnije od tog grožđa u Hercegovini. Da, to je grožđe bilo iz Makedonije pretožno. E, mislim, Bosni i Hercegovini nije zabrana uvoza, nije zabrana uvoza konzumnog grožđa, već je zabrana proizvodnje vina od uvoznog grožđa. Tako da vi niste mogli to zakonski odraditi. Mislim, to su stvari koje se vrlo lako kontrolira grožđe dolazi šleperma, ne dolazi to da se sakriju u fioci ili u gepektu, tako da se to lako rješava. Ukoliko postoji interes, to država može riješiti bez ikakvih problema. Da se sad malo pozabavimo upravo ovom novom generacijom spomenutom. Evo, naiđemo i svi vidimo, bili su nekada vinogradi koji su davali ovaj, ne samo vino jednoj obitelji, nego što šta, a sad su ovaj, dijelom zapušteni. Zašto mladi ljudi je li, ne vjeruju da je to isplativo ili ne žele dugo čekati da ovaj, nešto postane isplativo? Zašto se više ne posvjeduju tome? a e, vi ste super primijetili ovaj, obe stvari točne e, treba čekati treba, voditi, treba voliti e, vinogradarstvo vinarstvo je ljubav prije svega e, međutim ne treba zaboraviti ovu stvar što ste vi rekli ti vinogradi mali su upravo i prehranili dosta broćanskih obitelja. ja spominjem brotnje jer je tu nama najbliže i baš je tu prisutno bilo i bile su, ajmo reći, i pokretač ulaganja. Većinom su ti ljudi imali poslove neke, a vino je se služilo kao neki dodatni izvor i to je se usmjeravalo za školovanje ljudi. Zamislite sada koliko je Hercegovaca oškolovano na osnovu duhana i vina. I ne treba to zaboraviti, evo, sada u novije vrijeme i cijene vina se dižu i to je zanimljiv posao. I evo ja bih volio da se što više mladih ljudi ne samo mladih, evo i starijih ljudi priključi vinogradarstvo, vinarstvu i da Hercegovina kao regija dosegne taj kapacitet što smo nekad spomnjali 10.000 hektara, ali evo za početak bar 1.000 hektara da se kroz neki 3-4 godine desi. Novih, da. A, Proizvodi od grožđa nisu samo vina, ranije su bila i rakije, ima i sada da kako rakije, mogu li se neki drugi proizvodi komercijalizirati, isplativost svega toga što nije vino, a od grožja potječe? Mogu, evo ima Hercegovina jednu super slasticu, zove se Čupter, vjerujem, vjerujem to, da ste čuli. svi. Da, ja u Austriju kad sam doni, upravo Čupter, nije zanimljivo mi je bilo pitalo su šta je, onda sam govorio da mi radimo to od uh, mošta i da je zovemo Vajn Haribo. I onda kad čuli Vine, Haribo, su čuli Vajne Haribo, zašto vi to ne patentirate, kao to je nešto nevjerovatno onaj, kao super slastica. Sada evo u novije vrijeme, evo upravo firma Podrmi Andrija pokrenula je proizvodnju uh, brašna od uh, sjemenki. Znamo svi da je rezervatrov koji se nalazi u crvenom groži jedan od najjačijih anti, antioksidanasa. Primjerice 2000 puta jači antioksidans od vitamina C koji je izniman antioksidans. I poslije te ljekovite stvari koje dolaze iz crvenog vina, jer alkohol nije ljekovit, a svi znamo da doktori kažu da je preporučljivo popiti jednu do dvije čaše crvenog vina dnevno. I to je stvarno istina. Evo, ako usporedite ljude koje su umjereno konzumirali, ja ih znam puno, evo, spomenem s uvodnom razgovoru gospođu Vesnu Bućan, prekuče jer smo bili u staračkom domu, a gospođa ima 94 godine, do prije dvije godine je vozila automobil, govori tri strana jezika i pitao su jučer je li je dosadno u domu, šta radi, kaže prevodi knjige. Sad zamislite neko od 94 godine da prevodi knjige i dan danas konzumira jednu do dvije čaše crnog vina. Iako kaže sad sve što je starija više voli bijela vina, imamo majka Grgića koji je prešao već i 100 godina, kaže da nije ni jedan dan propustio da nije bar popio jednu čašu vina. I evo, vino stvarno imate medicinske potvrde i sad mi radimo te ostale produkte koje možemo izvući. im čast. Volio da gospođa pogleda i ovaj naš podcast. Ne? Evo, volio da, se da ima načina. Pa <laughs> ima načina jer je tehnološki obrazovana. Evo, nevjerovatno je da koristi Mac, da šalje mailove svaki dan sa 94 godine. Meni je to fascinantno. Kada ovo spominjemo, vino i zdravlje, što je tu mjera? Ima li uopće to propisano? Ima propisano na osnovu tjelesne težine, zna se koliko je, ali evo reću, muškarci jedne srednje tjelesne građe u jednoj solidnoj fizičkoj aktivnosti, bez problema dvije čaše na dan crvenog vina, žene jednu čašu, osim ako nisu trudne, naravno, i to su medicinske stvari koje će stvarno iznimno potaknuti metabolizam i ta rezervatrol ima stvarno visok učinak. Evo, dokaz je da medicina, imao sam priliku da pročitam jedan doktorski rad sada o rezervatrolu. Ti bifla, biflavonoidi se smatraju sada trenutno a, najzanimljivijim za upravo i za liječenje nekih a, jako ozbiljnih bolesti poput rakova. Samo ne smijemo kod druge čaše pitati onog drugoga je li ovo nama prva ili druga čaša. Čim da je prva pa da još jedna. Da, i ne smi se one velike čaše, sad sam vidio da ima dosta fora, kaže pije jednu čašu, nadam pa uzme tri litra onu čašu. Spominjali smo ovo godišnju berbu u kontekstu ovih nekakvih razlika u nadmorskim visinama i tako dalje, do odnosno vremenu ovaj berbe. Kako je bila ovo godišnja berba? A vinogradarski vrlo zahtjevna, tehnološki gdje se to uspjelo sačuvati bila je jako dobra, pogotovo kod bijelih vina. I evo, vinogradari koji su bili uporni, koji su dobro odradili zašto imali su za nagradu grožđe izvrsne kvalitete. Ne treba zaboraviti da je bila kiša i dobro raspoređena prilikom ljeta. Nama dosta problema ima sa sušom. Ove godine ih nije bila, tako koje je izdržao taj pritisak plamenjače koji je se desio u vrijeme cvatnje kada pogodi 75% štete napravi na samom grozdu. Ljudi koji su zanemarili tada nekad nije postavilo načno. Vi ste imali primjerce u nekim mjestima da nisu uopće mogli odraditi aplikaciju. Bilo je ljudi koji su radili i po 10 aplikacija, i uh, ljudi koji šest, ovi sa 6 odradili pravo, pravo vremenije, bolji izbor preparata, uspjeli su napraviti dobru zaštu, ovi sa 11 nisu odradili. Ali evo, gledao bih to sada sa nekim drugim zemljama, govorili ste usporedba Austrije i Hercegovine, ova godina je bila u Austriji jedna prosječna godina. Znači ovako zahtjevna godina, koji njih je bila jedna prosječna godina, mi nismo navikli na te stvari i evo, ja bih skrenio pažnju i vlastima za jednu savjetodavnu službu. Nema svaki uh, vinogradar mogućnosti platiti tehnologa, nema svaki vinogradar mogućnosti platiti uh, znanstvene neke ove stvari poput sensa. Iako se i tu dosta stvari sada može odraditi, Uh, savjetodavna služba bila iznimno korisna na ovakvom mikrolokalitetu koja bi davala preporuke zaštite, koja bi davala kasnije neke preporuke i oko gnjojidbe i oko same uh, procesa i vinove loze. I to nisu stvari koje puno koštaju. Tu je više uh, htjenje i, ajmo reći, fokus države da usmjeri prema onom što bi zaista trebalo. Jer nevjerovatna je stvar koju i ne zna dosta ljudi da su vinari i njihove, njihova vina možda jedan od najvećih ambasadora Bosne i Hercegovine. Dokle nas seže? Dokle smo stigli? Kad je... Pa evo, vi imate izvoz od Japana, Amerike, Kine, tu su sajmovi koji se održavaju svake godine, to je nevjerojatno. To je jako, jako zanimljiva stvar i država bi trebala više fokusa staviti na vinogradare, vinare i evo, Objasnio sam i ekonomski da se to isplati i samoj državi, tako da evo uz neku sinergiju ja mislim da će postati tu interes s obe strane da naprijedimo proizvodnju, da podignemo kapacitete i prije svega da zadržimo Hercegovinu, da zadržimo autohtonost i terroir. Koliki je udio na domaćem tržištu naših vina hercegovačkih? Pa evo, po nekoj slobodnoj procjeni prije desetak do 15 godina bila je potrošnja negdje između 3,5-4 litra, to je jedna od najnižih potrošnja u svijetu. Iako je u svijetu trend opatanja potrošnje vina, to je neka druga stvar jer više nema ni tradicionalnih ručaka kao što je su prije bili, više sad ubrzani ritam života. Kažu prije francuzi da su imali sat vremena za ručak, da su mogli i kušati vina, sada većinom to u fast foodu završi, u junk foodu, tako da ljudi nemaju prilike osim večera. Ali evo ta potrošnja 3,5-4 litra koja je ovdje bila prije 10-15 godina sada je se podigla na nekih zadnje podatke što sam imao 9 litara. Tako da je to dosta poraslo, dosta ljudi imaju više svijeste evo upravo i radi ovakvih emisija, radi sajmova, susretu, susretaju se s time i evo vidim da dosta mlađih ljudi voli vina, da voli čitati o vinima, slušati o vinima, postoje sad wine klubovi u Hercegovini gdje se dosta stvarno i tu nauči i osjeti imamo tu jako zanimljive sajmove blaž uh, ima sad prošle godine bio u mostaru jedan novi festival vina andrija samarfest andrinje uh, postoji tu dosta festival našim mostarski sajam i ljudi su sve više u kontaktu s vinima i ov, povećava se ta potrošnja i ja se nadam da će još više Jospe, nije baš uh možda ni zgodno ni privjereno pitati, ali možda još neke savjete. Evo malo prije spomenuta potreba za jednom savjetodavnom službom ili službama ili nekim ova, institucijama koje se time bave, ali recimo sa ovoga mjesta nešto ukratko na što bi danas u moderno vrijeme proizvodnje moderne ovaj, proizvodnje vina trebalo obraćati pozornost osobno. Pa evo ja bih obratio pozornost da se zadrži ta autohtonost na ovako mikrolokacijama, koje će i dalje ostati mikrolokacija ako se desiti 10.000 hektara, da ljudi više idu prema nekim specifičnim vinima. Ovdje nije teroar za neka, ajmo reći, fresh vina koja su konzumna jednoj godini, visoko komercijalna, jeftinija vina. Želio bi da Hercegovina bude sinonim za nešto posebno, da se rade i više macerirana vina, da se okreće sve više organsku proizvodnju ili na kraj krajeva i čak i biodinamiku. Tako da ljudi rade malo specifičnija vina sa autohtonosti, da smo mi na osnovu toga konkurentni, jer mi ne možemo sigurno po količini biti konkurentni. Tako da bi savjetovao svim mladim vinarima, oni to dosta i znaju već, međutim da zadrže tu autohtonost i da pokušaju što više se približiti organskoj proizvodnji, jer imamo nevjerovatne klimatske prilike. Mi u normalnoj prosječnoj berbi radimo 5 do 6 aplikacija u vinogradima, gdje bi ja se uvijek govorio uz stručnu uh, stvar, uz jednu aplikaciju čak bi mogli izbjeći 80% štete. Primjerce zemlje, evo blizu nas ovdje Vrgoračko, Vinogorje radi godišnje 10 do 12 aplikacija, Austrija je radila 12-13 aplikacija, Italija radi između 10-13 aplikacija, mi radimo već u samom startu duplo manje, međutim uz provjetrene mikrolokacije, uz dobre ekspozicije, uz naše autohtone sorte, to se može svesti na vrlo malu količinu i taj trend organskih vina je u porastu i tu treba obratiti pozornost na taj teroar, jer ne možete vi ni govoriti da radite autohtone sorte, autohtona vina i onda pretjerano introducirane kvasce koristiti, znači selekcionirane, jer kvasti van se rade od ostalih sorti. Primjerice, ako vi koristite sovinjonski kvasac u jednoj žilavci, prilagodite tehnološki niske temperature, vi ćete imati žilavku koja će mirisati po sovinjonu. To će dosta ljudi biti zanimljivo. Međutim, to nije žilavka. Čilavka mora imati svoj karakterističan miris, svoj karakterističan okus, tako i blatna i na osnovu toga treba čuvati autohtonost i evo zadržati Hercegovinu u vinima. Zanima me i ovaj dio viših nadmorskih visina, više je to sad Bosna u našoj nekoj percepciji, ovo Tomislav grad. Da. A, kakve su tu mogućnosti? Hoće li to ostati jedinstven slučaj ili, ili postoji mogućnost da se možda i to područje malo više ovaj, zasadi, uvjetno rečeno? Pa evo, sad je u Tomislavgradu zasađeno negdje otprilike 50 do 55 tisuća loza a, sa tendencijom rasta, 4-5 godina a, berba što sam odradio. Imam a, jako pozitivna iskustva. A, tu je bio jedan gospodin a, Baković koji je radio već 18. berbu sa jednom manjom lokacijom, tako da smo i tu sa njegovom suradnjom jako zanimljive podatke, imali susretali se sa dosta tih stvari i ako nešto već 18 godina traje, znači da to nije baš slučajna stvar. Međutim, treba uzeti u obzir da se i klima dosta promijenila i evo, ja imam nevjerovatne podatke sada glupo i pričati o nekim tehnološkim stvarima, ali neke stvari koje se činile nemogućim ranije, da vi uz nizak pH imate visoke šećere, da imate visoke kiseline, to je bilo nemoguće u nekim stvarima ostvariti, ovdje sad te stvari se ostvaruju. Šta je sad uzrok toga? Najvjerovatnije niska a, noćna temperatura gdje vi imate u fazi sazrijevanja preko 20 do 30 dana gdje su noćne temperature ispod 5 stupnjeva. Ali dolaze problemi s tim, dolazi do ranog a, mraza jesenskog. Oni nemaju dosta problema sa ovim kasnim proljetnim mrazom, ali imaju sa rani jesenskim mrazom. Tako da evo ovdje na jednom vinogradu gdje ja radim za Knebu vinariju, Instaliran je projekt uh, Antifrost, gdje radimo i zaštitu od mraza, tako da smo ove godine produžili vegetaciju samo lozi desetak dana, a upravo i ti desetak dana bilo ključno. Ja volim reći, evo sada smo izbacili vina prije uh, nešto više od pola godine, imamo i za sebe četiri berbe, gospodin Baković 18, ali volim reći svaki put da smo ušli u nepoznato. To nepoznato ima stvarno jedne zanimljive podatke, ali šta će se dalje dešavati to ćemo vidjeti sad imamo jednu zanimljivost da ne znamo kojem vino, vinogorju pripadamo jer nemate vi vinogorje A, i sad je pravilo približiti se najbližem to su mostarsko odnosno sada već lištičko odnosno širokobriješko po promjeni naziva ili kozaračko Nijedno jedno vinogorje više nije slično tom duvanjskom vinogorju i evo bit će tu dosta još posla ali ima, ima zanimljivosti i to sve treba uzeti u jedan koncept Hercegovine i ponuditi svijetu. Temelje su udareni. Jesu. Radna snaga je uvijek problem u Vinogradu. Uvijek je bila i danas je, spomenuli ste, mehanizacija je, li rješenje u određenoj mjeri. Zašto ljudi bježe, recimo, takvih poslova, pogotovo mlađe generacije? Čini se da nisu baš neki zaljubljenici u odlaske u Vinograde. Težak je to posao težak je posao, Miro Ćorić je govorio da treba voliti taj posao i stvarno ko ne voli vinograd ne može ga raditi. Evo nas dvojica sada smo završili srednje škole ili fakultete i da nemamo posla i da ja predloži vama gospodine Miljen evo ja sam našao ovdje ima jednog prijatelja, mogli bi raditi u vinogradu, toliko je toliko je plaća, ti meni kažeš Jospe, ja imam ovdje neke kontakte uz ugostiteljstva gdje je ipak i klimatizirano gdje vi radite u klimi, plaća je slična, o, e, sa što ne bi vamo radili? Malo ljudi će se odlučiti na plus 40 da radi, na minus 2, 3 da radi, ali ne bih htio pozornost staviti mladi ljudi da bježe od to. To je jedan zdrav posao, to je jedan vrijedan posao i mislim da će ljudi u konačnici kroz nekih određenih broj godina shvatiti da nije jednostavan život, odnosno eti jednostavni poslovi, da nisu prioritet, više je prioritet da se čovjek osjeća ugodno s onim što radi, jer ko voli raditi u vinogradu njemu ne predstavlja problem ni plus 40, ni minus 2, ni minus 3, ali evo, nažalost, sada imamo takvu situaciju, ali uz bolje plaće prije svega, uz uh, mehanizaciju koja uvelike pomaže, ja ja sam optimističan, mislim da će se ipak a, mladi ljudi početi vraćati tim poslovima. Ja sam kao dijete pomagao u Vinogradu, ja sjećam tih vremena i vrlo sam sretan što sam prošao tu fazu ovaj, reći, života s prirodom, ne samo u Vinogradu, nego i u drugim nekim ovaj, kulturama. To su bila druga vremena, ali općenito to mlade generacije danas nekako čini mi se prelako napuštaju i svoj kraj, i svoju, neću kazati, tradiciju, ali to nešto gdje možda se možeš lakše zakačiti, primiti, što bi rekli. Živjeli ste u Austriji, ovaj, možete usporediti neke stvari. Što su, recimo, prednosti, a što nedostaci kad se ode u tuđi svijet? Pa ima puno prednosti, prednost, ima puno nedostataka, primjerice, vi kao odete vanka živjeti, više se malo družite i sa obitelji, imate slobodne vikende, malo tko radi u Austriji subotu i nedjelju. Kad vlasnik kaže na ne od ponedjeljka do petka, ne rade radnici, međutim vlasnici rade. Oni su upravo domaćini tada u subotu i nedjelju kada primaju goste, tako da svojim radnicima daju slobodno. A postoji dosta stvari koje su pozitivne, ali postoji stvari koje su negativne. Vi kad radite, primjerice sada vanka, sve više provodite vremena s obitelj vikendom, ali opet sve manje provodite ukupno gledajući vremena sa djecom. A, sustav odgaja djecu, tako da neke naše ovdje, ajmo reći, vrijednosti poput religije, poput nekih stvari koje se dugo čuvale u Hercegovini, kroz jednu, dvije generacije to izlazi, jer vi ne odgajate vašu djecu, već sustav odgaja, vi idete na posao, poslovi su više zahtjevniji nego ovdje, ljudi više traže od vas, više to je plaćeno, međutim, duže se radi, posla škole, prije poslije vrtića, kasnije poslije škole, djeca redovno idu u produženu nastavu, gdje opet Austrijanci, Njemci, nebitno, rade sa njima, tako da ta djeca se više prilagođavaju sustavu, a i sustav propagira ono što mu odgovara. Tako da da, djeca nakon dvije do tri generacije više nisu hercegovci. Sada to je to već nakon jednu generaciju. To je po meni, meni bar osobno, bila jedna od negativnih stvari. Financijska stvar je bila jako pozitivna. Vi u Austriji imate 14 plaća zakonski da morate isplatiti bonuse i te sve ostale stvari. Tako da su ljudi bili imali a, novaca za neke, ajmo reći, stvari poput godišnjih odmora da su mogli to koristiti. Sami ste živjeli u Austriji pa znate koliki broj drugo mjesec ode na skijanje, koliki broj šestog mjesec ode na ljetovanje. I to su super stvari koje su uh, u svijetu dešavaju. Međutim, ovdje tradicionalno zadržati, kažu da je to sad demode, ali evo mi Hercegovice i dalje držimo tih tradicionalnih vrijednosti, to je jako teško vani. To je jako teško ovdje van, Dijete može odgajati susjed, dobar i prijatelj, kum. Vi toga nemate kad dođete gore. Poznanstva koja ste gradili 20-30 godina, više ih nema. Sad počinjete iznova. A nije lako nekog prepoznati iznova kad ne znate i generacijski kako je ta obitelj bila. Evo kod nas ljudi znali prije, čak i ono, znalo je se i otprilike koje iz kakve kuće i ti sami brakovi su se sklapali nije se išlo u, ajmo reći, neke avanture. Sad se to polako mijenja, pogotovo odlaskom mladih vani. Evo ja se nadam, i već je se zaustavio taj trend, pogotovo u zapadnoj Hercegovini. I evo ja se nadam, ja stvarno optimističan da će se to kroz nekih 5 do 10 godina stvarno stopirati. I pozvao bih sve te mlade koji su stekli iskustvo vanka, koji su stekli neke novce da se polako vraćaju u Bosnu i Hercegovinu, da ulažu, jer nemate trenutno bolje perspektivnije regije od Hercegovine da krenete sa proizvodnjom. To je nevjerovatna stvar. Ovdje živi toliko uh, napredna, napredna generacija, sada tehnološki vi ste obrazovani ljudi. Više nema ti tajni. Vi znate tehnologiju od svih struka, to se vrlo lako dođe do tog. Ovdje smo blizu Schengena, znači prva zona i mislim stvarno da će Hercegovina postati respektabilna uložili smo kad je u pitanju Schengen, baš uloži sjedi valjda. Pa je ovdje baš. Par da. Ali ima tu, ima tu nešto Josip, što treba čini mi se također spomenuti, to je upravo ovaj sustav koji, koji odga jer tamo zdravstvo, školstvo, uređenost općento, poštivanje zakona, uređenost zgrada i naselja, to nama fali kako tu promijeniti trend? je ali? ali to nama fali gospodine Miljenko, ali evo, i mi i vi kad ste bili gore smo se prilagodili tom sistemu. Znači, nije stvar ljudi, stvar je zahtjeva, stvar je organizacija. Tako da i ovdje, uz neke male pomake, ljudi bi se prilagodili jednostavno. Vi kad ste otišli gore, znate da ste nakon mjesec, dva dana neke stvari radili koje vam nisu padale na pamet da će se toga pridržavati. I onda kad ste se vratili, nastavili ste živjeti po tim pravilima. Tu treba izvući, ja volim reći iz svega, treba izvući korisno. Međutim, ko izvuča to korisno, svanka vrati se ovdje, može napraviti stvarno izvrsne rezultate. Ljeto sam vidio ovdje u Mostaru na ovome nogostupu, što se kaže na ovaj trotoaru, parkiran automobil bečkih tablica. To me malo onako razočaralo, naš je čovjek jel, dok je tu došao, da. ali ovaj, odmah se privikao, jer vjerojatno negdje se to ovaj, sačuvao posjesti, ovdje možeš parkirati kako hoćeš. Dakle, to nama, to nama fali ovaj, da Kod sebe, kod kuće izradimo taj, taj organizirani sistem. Ne možemo nas dvojica to, ali možemo ukazati. Da. To moramo ljudi. Moramo bolje ovaj, paziti na sebe i na svoje, na svoje okruženje. I se dosta smo tema dotaknuli, nadam se da ovaj, će ljudi biti zadovoljni, da će biti od koristi. Evo za sami kraj, čisto malo još o, o planovima nekim i predviđanjima ovaj, i što se tiče vaših osobnih planova i nekih predviđanja kud sve ovo ide što se tiče branše evo teško je predvidjeti budućnost ali i planovi se ostvaruju neki evo i na osobnoj razini međutim meni je prije svega tu bitnije na jednoj lokalnoj regionalnoj i ajmo reći državnoj cjelini poput vinogradarstva želio bi stvarno da se pokrene sadnja novih vinograda, želio bi da što više mladih uđe u struku, da se počnu baviti sa vinogradarstvom, vinarstvom. A, vidim Hercegovinu kao jedno iznimno područje i kroz turizam i kroz gastrojenu ponudu. Ne treba tu zaboraviti ni našu iznimnu gastro ponudu. I evo, vrijeme će pokazati, a nadam se da će država imati stvarno sluha i da će što više mladih poticati i da se vraćaju da konačnici pokreću biznise ovdje i evo, bit ćemo svjedoci šta će se desiti, ali i optimističan sam. Hvala Josipe i za optimizam, hvala za gostovanje, hvala za doista ovaj vrhunski, stručne i kvalitetne informacije u ovom podcastu. Biće još prilike, ja sam uvjeren. Hvala za dolazak, puno sreće želim u radu i u budućnosti i u životu općenito. Hvala lijepo. Hvala vama, počašćem sam da sam bio gost emisije i evo, želio bih što više ovakvih emisija, jer ovdje u ovakvim emisijama se propagira nešto što je korisno, nešto što je vrijedno i evo i uvodno razgovor smo imali priliku razgovarati da ljudi vole čuti možda neke negativne stvari. Ovdje se ovakvim emisijama vrlo rijetko to čuje i želio bih da ljudi što više se približe, ajmo reći, ovakvim korisnim stvarima i ne treba sve gledati crno, postoji svjetle stvari. Postoji crno, bijeli svjet. Yeah. <laughs> naglasak, naglasak je na ovo svjetlije, da. Jel? tako da svjetlije u budućnosti. Hvala još jednom, gledali ste podcast, imam ideju, portala Bjesak Info, naš gost bio je gospodin Josip Martinović, enolog, stručnjak, poduzetnik, čuli ste u Hvala vam što nas pratite, hvala Denisu što nas je pratio kamerama. Gledajte a... da nas